Zdravo, ja sam Dragan i imam 57 godina. Od tih 57 prvih 27 sam živio u potpunoj tami. Nisam rođen slijep, uvijek sam imao dobar vid, ali svejedno svaki dan i svaku noć hodao sam u mraku. Biblija nas uči da je cijeli svijet upravo takav, slijep kod zdravih očiju. Slijepi ljudi imaju mnogo problema. Jedan od njih je što su jednostavno prinuđeni da stvaraju u sebi mentalne slike realnosti oko sebe, predmeta, stvari, ljudi i tako dalje. Ima jedna priča, stara indijska priča koja kaže da su negdje doveli jednog slona i nekoliko slijepaca i onda su tim slijepcima rekli da ga opišu. Jedan je dotakao suru i rekao da je slon poput zmije, drugi nogu i rekao da je slon nešto poput stuba. Treći je dodirivao uši i zaključio kako je slon nešto poput velike lepeze ili tako dalje. I kao što sam rekao, Biblija nas uči da cijeli svijet u svom sljepilu stvara lažne mentalne slike realnosti oko sebe. Mi smo u zabludi po mnogim pitanjima. Po nekim čak veoma važnim pitanjima. Znate, mnogo puta ste sigurno čuli za ona velika životna pitanja. Ko sam ja, zašto sam ovdje, ima li Boga, ima li života poslije smrti i tako dalje. Slijepi smo po pitanju samih sebe. Da ste me pitali u tih 27 godina šta mislim, jesam li ja dobar ili loš čovjek, svakako bih vam rekao da sam ja ok, potpuno u redu. Da ste pitali moje ukućane, prijatelje, komšije, svi bi rekli da, Dragan je dobar momak. Istina, on popije ponekad, istina, zna nekad i da slaže, zna i da opsuje. Rekli bi da on se zna ponekad na jedan ružan način šaliti s ljudima, na jedan ciničan način ih ismijavati, ponižavati, tako dalje. Sve u svemu, mi o sebi mislimo da smo dobri momci i dobre djevojke. Slijepi smo po pitanju Boga. Mi smo kroz istoriju razvili toliko bujnu maštu u svom sljepilu da smo izmislili stotine bogova i božića i pripadajućih religija i jednostavno te lažne mentalne slike prenosili iz generacije na generaciju, tako da se danas istinsko znanje o Bogu jako rijetko nalazi. Slijepi smo i po pitanju naše budućnosti. Najveća religija današnjice, ateizam, uči da je grob kraj svega. Jednostavno tvoje tijelo umre, a s njim i tvoja svijest, i tvoja savjest, i tvoj um, i tvoji osjećaj. Jednostavno prestaješ da postojiš. I upravo na ovakav način sam gledao na sebe, na svijet oko sebe, na Boga dugo vremena. A onda je svjetlo došlo u moj život. Isus mi je vratio vid. U Evanđelju po Ivanu 8. poglavlje evanđelista zapisuje da je Isus došao i rekao za sebe: ja sam svjetlo svijeta. Ko mene slijedi imat će svjetlo koje daje život i nikada više neće hodati po mraku. Meni se dogodilo upravo to. Iz tame sam izveden na predivno svjetlo. Vidio sam sebe onakvim kakav zaista jesam. Ta lažna lijepa slika dobrog momka rasplinula se poput magle i u svom životu sam vidio mnogo ružnih stvari, mnogo toga što je bilo prljavo i nečisto. Vidio sam Boga na drugi način. Prvo shvatio sam da zaista postoji, a dalje otkrio sam ga i kao vladara i tvorca svega, koga je užasno vrijeđao svaki grijeh koji sam napravio. No istovremeno upoznao sam i nebeskog Oca koji je bio voljan oprostiti mi. Istog momenta kad sam se pokajao za zlo koje sam radio i kad sam izrazio želju
da ostatak svog života provedem hodajući s njim u tom svjetlu. Shvatio sam i da grob nije kraj. Shvatio sam da iza postoji cijela vječnost i da će svako od nas, htio to ili ne, priznao ili ne, tu vječnost provesti na jednom od dva mjesta. Jednom toliko lijepom da se ne da opisati ljudskim riječima, a drugom toliko ružno, toliko teško da su njegovi užasi također neopisivi. Ja nisam imao sumnje na koje od ta dva mjesta me vodi moje predivno svjetlo. Jedan od najvećih svećenika ateizma, Stephen Hawking, izjavio je da je raj bajka za one koji se boje tame. Odgovorio mu je kolega, oksfordski profesor John Lennox, kršćanin i vjernik, koji je rekao da je ateizam bajka za one koji se boje svjetla. Koja od ove dvije izjave je istinita? Tvoj odgovor može odrediti tvoju sudbinu. Izaberi istinu i svjetlo, a ne zabludu, tamu i laž. Dopusti da Isus dođe u tvoj život i da ti da po prvi put zaista vidiš. Neka te Bog blagoslovi.